Večeras u Dnevniku donosimo. Zagrebačka županija s 1 milijun kuna poljoprivrednicima pomaže u sjetvi. Rijeka Kupa poplavila Ozaljski kraj. Više od 400 stanovnika u jednom trenutku bilo odsječeno. Od 9 područnih škola u Karlovcu od ove školske godine jedna, ona u Stativama, više nema učenika. Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Zagrebačka županija s 1 milijun kuna poljoprivrednicima pomaže u sjetvi. Javni pozivi su otvoreni do 15. studenog ove godine ili do iskorištenja sredstava, a zahtjevi se obrađuju po redoslijedu za primanja. Mikro, mala i srednja poduzeća upisana u upisnik poljoprivrednika u Zagrebačkoj županiji najkasnije do 31. prosinca, čije je sjedište u istoj županiji i koji nemaju nepodmirenih obveza prema evidenciji koju vodi nadležna porezna uprava, mogu se javiti na javni poziv. Više o tome kazao nam je pročelnik za poljoprivredu Josip Kraljičković. Zagrebačka županija pomaže svojim poljoprivrednicima sjetvi poljoprivrednih kultura na način da sufinancira kamate za kredite za one koji su uzeli kredit za sjetvu, to uključujući 15.11. ovoj godini, a povrat je 100% kamata, maksimalno 4% kamatne stope. Potpisali smo ugovor sa 4 banke, svi poljoprivrednici koji su u sustavu registra poreznih obveznika mogu se javiti ako imaju kredit i ostvariti pravo na potporu. Do sada je ovakvih javnih poziva za poljoprivrednike bilo 11, te je do sada isplaćeno ukupno 12 milijuna kuna. Druga skupina su oni koji žele povrat za kupnju repromaterijala, znači sjemena, presadnica, gnojiva, stašnih sredstava, mogu ostvariti pravo na povrat 50% prihvatljivih troškova, minimalno 2000 kuna ako su imali ulaganja, a maksimalno mogu dobiti 3000 kuna povrata po jednom gospodarstvu. Znači, poljoprivrednici u ovoj godini mogu ostvariti pravo na potporu od 1 milijun kuna za pomoć u sjetvi poljoprivrednih kultura. Javni pozivi su otvoreni do 15. studenog ove godine ili do iskorištenja sredstava. Svi detalji o javnom pozivu mogu se pronaći na službenim stranicama Zagrebačke županije. Rijeka Kupa poplavila je Ozaljski kraj. Više od 400 stanovnika u jednom je trenutku bilo odsječeno. Vatrogasci i Crveni križ na terenima su od jutarnjih sati. Ekipa Trend TV-a posjetila je Levkušje. Više donosimo u prilogu. Scenarij je bio idući. Poplavljene garaže, podrumi, dvorišta, kuće su bile otoci. Mještani su složni u jednom, ne pamte ovako veliku poplavu. Rijeka Kupa poplavila je većinu prometnica u Levkušju, Zorkovcu, na Kupi, Trgu i dijelu Gornjeg Pokupja. 37 vatrogasaca bilo je tijekom poplava na raspolaganju mještanima. Svako naselje imalo jednog predstavnicu s kojima su vatrogasci i mi ostali komunicirali. Crveni križ također je bio u kontaktu sa mještanima kojima je bila potrebna pomoć da bi se zapravo uz pomoć vatrogasaca doprelo do tih ljudi. Vrlo bitno, ono što se je pokazalo, vrlo bitna je dobra komunikacija između stožera, načelnika stožera civilne zaštite, zapovjednika vatrogasne zajednice, da bismo doprili do ostalih vatrogasaca i do ostalih građana. Jako je bilo bitno na vrijeme reagirati što se tiče vreća s pijeskom koje smo nabavili od vatrogasne zajednice Karlovačke županije i javne vatrogasne postrojbe grada Karlovca, ali ovu koristim priliku da zahvalim i vatrogascima, ali i volonterima koji su pristupili punjenju vreća s pijeskom kako bismo se osigurili dovoljnu količinu za zaštitu objekata, jer se pokazalo stvarno da su vreće s pijeskom spasile puno objekata. Voda se najdulje zadržala u Gornjem Pokupju. Jučer još ti stanovnici nisu mogli ni na posao, ni po namirnice ili bilo što drugo. Vatrogasni zapovjednik ih je obilazio, kontaktirao s njima ukoliko bilo kome što treba. Vatrogasci su ih mogli odvesti ili do trgovine ili bilo što drugo što su trebali jučer odraditi. Mislim da se danas stanje normalizira. Kao što vidite, ljudi su krenuli na posao, polako se sve vraća u normalu. U Levkušiju je 15 kuća bilo potopljeno. Prioritet u spašavanju su bile obiteljske kuće, a onda garažni prostori i ostali objekti. Da, kod nas je, znači, naredna 2-3 dana moglo jedino u čamcima.
Prolazili su jedno vrijeme i vatrogasci sa svojim vozilima, kasnije nisu mogli ni oni, ni mještani sa traktorima, znači ovo je bilo nešto što još nismo doživjeli. Gradsko društvo Crvenog križa Ozalj dobilo je 18 isušivača. Svatko kome je potrebna pumpa, isušivač ili bilo što drugo, može se javiti u gradsku upravu ili u Crveni križ. Pomagali smo oko hrane i vode ako je kome bilo potrebno. Vatrogasci su napravili svoj dio posla ispumpavanja. Evo, jučer i danas cijeli dan vozimo isušivače, znači kod kućanstva gdje je ušla voda u kuće. Više od 400 stanovnika na ozaljskom području bilo je u jednom trenutku odsječeno. Razmjeri će se tek vidjeti, a šteta zbrojiti. Od jučer ujutro mještani Borlina, Velike Jelse i Brodaraca zbrajaju štetu. Voda je ušla u obiteljske kuće, uništila im je podove i usjeve. Gledajte, nije prvi puta da je došla, ali ova je došla jako velika i u kratkom vremenu. Bili smo nekak mirni jer smo prognoze slušali od Hrvatskih voda i od grada Karlovca i županije da neće biti velike poplave, da će sve biti u nekakvim granicama i mi smo to očekivali. Onda kad je naglo došla, nešto smo sitno spasili, mahom ne, ušla nam je u kući gdje je garaža, u dvorišne zgrade, tu imamo kuhinje i aparate sve, to nismo spasili, čak nekakvo oruđalje, srušilo nam je i pile motorne za drva. Mještani Pokupske doline iz naselja Gradac, Vodostaj, Čurjaci, Donje Mekušje, Husje i Pokupski Kobilić ponovno su bili odsječeni za vrijeme poplave, a neke prometnice ni danas nisu bile prohodne. Ogorčeni su situacijom s obzirom da su započeli radovi na sustavu obrane od poplave, no dok nasip bude gotov, novi problemi tek se stvaraju. Mi smo na poplavu naučeni, kako ste i rekli sami, često nas tu plavi, ali se bavimo poljoprivredom pa imamo direktne štete od poplave. Nijedna poplava nas nije ostavila bez te štete. Gubimo novce, a ne možemo ni napraviti sve one radove u poljoprivredi koji su nam sad trenutno na redu, jer bila je velika suša, zemlju nismo mogli orat, bila je ko beton. Da bi u dva dana sve te naše površine na kojima smo trebali zasijati travu bile pod vodom. E sad, od te vode zemlja je zasićena, prezasićena, a rokovi za sjetvu nam odu. Tako da u velikim smo problemima. Uz hitne službe i građane i karlovački gradonačelnik Damir Mandić komentirao je posljedice poplava koje su napravile štete na karlovačkom području. Neuspjele boks barijere, prekasna priprema za poplave, a prije svega velika količina vode rezultirali su poplavljivanjem dijela karlovačkih naselja. Informacije koje smo mi dobili, znači tijekom jučerašnjeg dana pri kraju dana, voda je u stambene objekte, ušla u dva stambena objekta. Činjenica je da je puno više poplavljeno gospodarskih objekata, odnosno garaža i dvorišta. Ta brojka ukupno bi se kretala oko nekih 20 u samom gradu Karlovcu. Prije svega se radi o naselju Brodarci. Brodarci su u ovoj poplavi, ako možemo tako reći, na neki način bili najizloženiji. Mi smo jučer tijekom dana bili cijelo vrijeme na terenu. Naravno da smo jučer poslije podne, kad smo vidjeli da se voda na neki način spušta, ipak i svoje snage, ali i nekako poglede usmjerili prema nizvodnom, prema Pokupskoj dolini, jer s obzirom da je i gore došlo do iznenađujućeg porasta vodostaja, naravno da nismo mogli predvidjeti što će se dolje dogoditi. Od 9 područnih škola u Karlovcu od ove školske godine, jedna, ona u Stativama, više nema učenika, no u ostalima je 125 učenika. Karlovačka županija već desetljećima gubi stanovništvo, što se naravno očituje i u smanjenju broja učenika, ali i zatvaranju područnih škola. Karlovac ih je još prošle školske godine imao 10 u koje su išli učenici, sada je jedna manje, dok se u ostalim dijelovima županije od 108 u samo 31 područnoj školi održava nastava. U njima je 726 učenika u 91 razrednom odjelu. 77 područnih škola kojima je osnivač županija
nije u funkciji osnovnoškolskog odgoja i obrazovanja, od njih se 23 koriste za neku drugu namjenu. Ove školske godine niti jedna nova županijska područna škola nije ostala bez učenika, a jedina koja više neće biti škola je ona karlovačka u Stativama. Uz 11 osnovnih škola, sada je 9 područnih u kojima se održava nastava, kazala je pročelnica Draženka Sila Ljubenko. Ne, u gradu Karlovcu imamo 11 matičnih škola, 11 osnovnih škola koje djeluju u svojih 11 matičnih objekata. Uz tih 11 matičnih objekata imamo i 9 područnih škola, 9 područnih objekata koji su u sastavu nekih od naših škola. Ove godine, evo, nažalost, imamo jednu područnu školu manje, a to je područna škola Stative koja je radila, djelovala u okviru osnovne škole Dubovac. U tu školu ove godine nije upisan nijedan učenik, ali ni s prijašnjih godina nemamo djece koja su zainteresirana za tu školu. U preostalih 9 područnih škola na području Karlovca, Hrnetić, Donje Mekušje, Ladvenjak, Vukmanić, Vukmanički Cerovac, Tušilović, Velika Jelsa, Goršćaki i Šišljević, nastava se održava za ukupno 125 učenika. Imamo i najstariju školu od ovih naših područnih škola, to je škola u Vukmaniću koja je građena čak 1777. godine. Evo, našli smo te podatke, zaista se radi o jednoj staroj građevini. U međuvremenu je bila ona rušena i ponovo građena, ali evo zabilježeno da je najstarija. Važno mi je još naglasiti da su najveće naše područne škole, područna škola Vukmanički Cerovac koja ima 22 djece, i područna škola Velika Jelsa koja ima preko 20 djece. Područna škola Velika Jelsa je prva područna škola gdje smo otvorili i produženi boravak radi interesa roditelja na tom području. Ta je škola dobila i dječje igralište, a bit će uređeno i pored područne škole Hrnetić, vjerojatno ove i iduće godine. No učenika nema u nekadašnjim područnim školama koje su djelovale u sklopu osnovne škole Dragole Jarnević i Skakavac. To je područna škola Popović Brdo. Ona je sada na korištenju data mjesnom odboru i oni je koriste. To je područna škola Lipje koja je bila u sastavu matične škole Skakavac i ona je sada također, u njoj aktivno djeluje tamošnje kulturno-umjetničko društvo. I područna škola Gornja Trebinja koja je također bila u sastavu područne škole Skakavac. U njoj je djelovala jedna udruga, sada trenutno evo je prazna, ali nadamo se da će biti još zainteresiranih korisnika za tu područnu školu. Što će biti s dosadašnjom područnom školom Stative trenutno se ne zna, no u gradu se nadaju da će biti zainteresiranih za njeno korištenje, jer premda traži ulaganja, na dobroj lokaciji. Druga područna škola koja je kao i Stative djelovala u sklopu osnovne škole Dubovac, ona u Zadobarju, dobila je odličnu namjenu. Nakon što je ostala bez učenika, dobila je još mlađe stanare i postala vrtić i jaslice. Da je ta područna škola koja je bila prazna sada evo primila svojih 30 novih stanara. Ona je prenamijenjena, bila je u dobrom građevinskom stanju i ona danas je dječji vrtić i jaslice Zadobarje koji djeluju u sklopu dječjeg vrtića Karlovac. U sklopu projekta obnove cjevovoda u dijelu logorišta izvođač radova je najavio kako danas počinju radovi na izvođenju prekopa na glavnoj cesti te će očekivano trajati 2 dana. Promet će se na tom dijelu odvijati naizmjeničnim propuštanjem vozila, poručuju iz Vika. Pred nama je još jedno izdanje sajma udruga. Manifestaciji je cilj promovirati lokalne udruge raznih djelatnosti kako bi se u njihovo djelovanje uključio što veći broj građana, ali i stvoriti priliku za razmjenu iskustava i kontakata među lokalnim udrugama i gostima. Detalje donosi Andrijana Bačurin. Grad Karlovac u partnerstvu s udrugom Carpe Diem u subotu 24. rujna organizira sada već tradicionalni 13. sajam udruga. Program će početi u 10 sati i trajat će do 13 sati na šetalištu doktora Franje Tuđmana.
Jedinstveni događaj najavile su Draženka Sila Ljubenko, Aleksandra Podrebarac i Nikolina Pahanić-Lugar. S posebnim veseljem najavljujemo ovaj sajam jer smo proteklih godina ipak to morali u nekom drugom obliku organizirati. Da se radi o 13. sajmu, znači da smo već nekako i u tom tradicijskom ozračju i znamo i to nam potvrđuje zapravo da su naše udruge zainteresirane i da im je taj sajam jednostavno postalo nešto jako važno i jako potrebno. A isto tako, s druge strane, to pokazuje i da su i gradu Karlovcu udruge iznimno važne. Udruge svojim djelovanjem na najrazličitije načine i u različitim područjima zapravo čine dodatne sadržaje u sportskom, obrazovnom i svakom drugom smislu i djelatnostima. Ljubenko Sila tvrdi da će udruge u zajedništvu izmijeniti i iskustva, te učvrsnuti partnerske odnose među udrugama. One obogaćuju grad i život u gradu te oblikuju bolje društvo. Na ovaj sajam prijavljeno je gotovo 58 udruga, odnosno sudionika koji će u subotu pokazati svoje djelatnosti. Ovo je prilika da se osjeti obiteljska atmosfera jer je sajam namijenjen za sve dobne skupine. Sajam počinje u 10 sati, traje do 13 sati, odvija se kao i svake godine na šetalištu doktora Franje Tuđmana i to, dakle, se od paviljona Kacler sve do igrališta u Šancu i na šetalištu i u samom Šancu. Zato ovo je zapravo i prilika da pozovemo sve zainteresirane da u jednom obiteljskoj ekipi dođu i posjete ovaj sajam, jer doista će biti prigode za sve uzraste i za različite aktivnosti. U glazbenom paviljonu, kao i kod spomenika Žabi, nastupi tamburaša i plesnih skupina svakako će dodatno oplemeniti sajam. Naglasak je na glazbenom paviljonu gdje će tamburaški orkestar Matice umirovljenika izvesti svoj nastup naziva Umirovljenici svom gradu, zajedno s kulturno-umjetničkim društvom Mostanje. U Šancu je neizostavan odred izviđača Vladimir Nazor, a na košarkaškom igralištu prezentirat će svoj rad inline hokej. Osim udruga, na ovom sajmu će sudjelovati i karlovačke gradske tvrtke. Također, posjetitelji će moći uživati u izložbama vozila, tenisu i životinjama za udomljavanje. Prošlu subotu, 11. rujna, trebao je biti 10. festival volonterstva koji je odgođen zbog obilne kiše, no isti će biti kad i sajam udruga. Festival volonterstva je u stvari jedna manifestacija koja se provodi kroz lokalni volonterski centar Volonterka koji vodi udruga Carpe Diem. I u stvari nama je bio cilj da se nekako poveća vidljivost volonterskog rada i općenito volonterstva u gradu Karlovcu, jer grad Karlovac ima zaista puno volontera, ima dosta udruga koje volonterski djeluju i to je jedan veliki društveni kapital koja naša zajednica ima, a često su nevidljivi, samozatajni, rade to zato jer to vole i zato žele pomagati drugima. Prije 3 godine uvedeno je nagrađivanje volontera kroz najbolji volonterski program, izjavila je Podrebarac. Nagrade za volontere dodjeljuju se u 4 dobne skupine, od 14 do 19 godina, od 20 do 29 godina, od 30 do 60 godina i posljednja kategorija je za osobe od 60 godina i više. Imena najboljih volontera kao i najboljih volonterskih programa bit će otkrivena tek u subotu s početkom u 12 sati u glazbenom paviljonu. U organizaciji Europske mreže prometne policije Roadpol do četvrtka se održavaju Dani sigurnosti u prometu pod geslom Ostani živ i spasi živote. Svakog dana na europskim cestama u prosjeku smrtno strada 70 osoba. Stoga je i cilj projekta smanjiti broj smrtno stradalih osoba u prometu. Glavni događaj je Dan bez poginulih u prometu koji se obilježava sutra. Taj dan će u svim policijskim upravama na području Republike Hrvatske pojačati preventivno-represivne aktivnosti policije s ciljem suzbijanja najtežih prometnih prekršaja uz korištenje maksimalnog broja raspoloživih policijskih službenika i potrebne tehnike. Cilj je smanjiti broj poginulih u prometu na nulu, barem na jedan dan u kojem nitko neće poginuti na europskim cestama.
Gradsko društvo Crvenog križa Karlovac ovaj tjedan organizira 4 akcije dobrovoljnog darivanja krvi u svom prostoru u Smičiklasovoj 25. Prva je održana danas, druga je sutra od 11 do 17, treća u četvrtak od 12 do 18 i četvrta u petak od 9 do 15 sati. Nakon uspješno održanog Quattro Rivere Lija 24. rujna, prvi će se put kod Toplica Lešće održati superslalom 4 rijeke. Na stazi od 3 km svoja će vozačka umijeća pokazati odvažni vozači. Nakon uspješno odrađenog prvog Quattro Rivere Lija ove godine planiran je prvi superslalom i to 24. rujna u organizaciji Autokluba Delta iz Zagreba i suorganizatora Autokluba 4 rijeke iz Karlovca. Ovo je zapravo utrka koja se boduje za prvenstvo takozvane regije Sjever. Međutim, zbog atraktivnosti, čak su se zainteresirali, to jest prijavili i oni van te regije, jer zapravo svatko i može sudjelovati. Dakle, imamo najavljene vozače iz Dubrovnika, iz Slavonije, iz Istre, čak i iz Slovenije, tako da možemo očekivati čak i međunarodne goste. Prijave su otvorene do srijede, pa još nije poznat konačan broj natjecatelja. Ta disciplina je strašno popularna i na većini drugih utrka bude oko 100 natjecatelja. Jest da je ovo prvi puta za ovu utrku, jest da je možda malo zgužvan i kalendar u ovo doba godine, stvarno je vikend za vikendom je neka utrka, ali mi smo optimisti i vjerujemo da ćemo isto se primaknuti broju od 100 natjecatelja. Uz dobru adrenalinsku zabavu, gledatelje u Lešću očekuje bogat sadržaj. Osiguran im je bogat sadržajno ugostiteljski program, fan zone koje su potpuno besplatne, dakle nigdje ne plaćaju nikakav ulaz, prijevoz čak iz servisne zone do tih fan zona, tako da komocija maksimalna zagarantirana. Za vozače sve kreće od 8 sati, ali za gledatelje od 10, jer u 10.30 će početi trening, a onda od 1 sat pa negdje do 5-6 popodne će biti 2 utrke, a između treninga i utrka, dakle negdje možda od 11 do 1, će biti promo vožnje gdje čak mogu i natjecatelji iskusiti kako je to voziti se u trkaćem automobilu. Interes za ovakve utrke je velik i čini se kako spoj turizma, gospodarstva i sporta ide u smjeru u kojem su svi željeli, potvrđuje naš sugovornik. Od 23. do 30. rujna provešće se po 8. put projekt Europski tjedan sporta. Cilj ovog projekta je promicati sport i tjelesnu aktivnost građana svih dobnih skupina i tjelesnih mogućnosti kako bi se potaknulo na aktivniji i zdraviji život tijekom cijele godine. Da, podaci koje u stvari koristimo, kojima se baratamo, koji kruže u javnosti, baš i nisu predobri kada je u pitanju, naravno, kretanje građana, kada je u pitanju u stvari tjelesna aktivnost građana i bavljenje sportom. Europska komisija je to davno prepoznala, eto pred nekih 7-8 godina, i pokrenula jedan projekt koji evo mi danas najavljujemo ovdje u Karlovcu, to je Europski tjedan sporta. Ministarstvo turizma i sporta je nacionalni koordinator za provedbu tih aktivnosti u okviru Republike Hrvatske. Pokušavamo na neki način provesti u djelo i nacionalni program športa i program Vlade Republike Hrvatske, koji su također prepoznali problem jednostavno ne kretanja građana, odnosno pomanjkanje bavljenja sportom, a što u stvari ima posljedično da se sve manje djece bavi sportom. Pretežno sunčano, osobito na Jadranu. U unutrašnjosti će ujutro mjestimice biti magle i niske na oblake, osobito na istoku na kojem i popodne s više oblaka može pasti i malo kiše. Vjetar u unutrašnjosti slab i umjeren sjeverno-istočni i sjeverozapadni. Na moru umjerena jaka bura, ponegdje s olujnim udarima. Najniža temperatura od 2 do 7, na Jadranu između 11 i 16. Najviša dnevna u unutrašnjosti od 14 do 19, a duž obale i na otocima između 20 i 23 stupnja. Pojačan promet očekuje se na gradskim prometnicama i obilaznicama, a vožnja u koloni u zastoje moguća je na dionicama cesta gdje su u tijeku radovi. Tijekom jutra bit će i kratkotrajne magle u nizinama i po kotlinama u unutrašnjosti. Na cestama u Gorju i na Jadranskoj magistrali veća je opasnost od odrona.
Iz HAK-a vozače pozivaju na dodatni oprez i strpljenje te poštivanje prometnih propisa i ograničenja u zoni radova. Zbog jake bure moguće su poteškoće u cestovnom i pomorskom prometu. Na graničnim prijelazima Bregana, Macelj i Bajakovo bit će pojačan promet teretnih vozila, dok povremeno pojačan promet osobnih vozila se očekuje na pojedinim graničnim prijelazima sa Slovenijom te Bosnom i Hercegovinom. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.